Punkt za cijepljenje Doma zdravlja Novo Sarajevo. Drugu dozu kliničkog cijepiva Sinopharm došao je primiti i Jasim. Za ovo cijepivo se odlučio jer, kako kaže, ima najmanje nuspojava. Ako cijeli svijet podržava vakcinaciju, a i u prošlosti znam da sam se vakcinisao kao dijete, imam puno tih ožiljaka, znači ako sam do sada preživio, znači ovo je već neki dobar razlog da se čovjek vakciniše. Na punktu za cijepljenje Doma zdravlja Novo Sarajevo trenutačno nema gužve. Veća koncentracija ljudi je u poslijepodnevnim satima. Dnevno se cijepi do 100 građana. Dvije su vrste cijepiva na raspolaganju, AstraZeneca i Sinopharm. Prema dostupnim podacima u kantonu Sarajevo, do sada je prvom dozom cijepljeno 135 000, a drugom dozom 105 000 građana. I ovaj kanton vodi po broju ukupno cijepljenih u federaciji. Trenutno možemo reći da je malo opao interes građana za vakcinaciju u kantonu Sarajevo, s tim da bilo je dosta masovnih revakcinacija u posljednje vrijeme, gdje se revakcinisalo više od 2000 ljudi dnevno. Sadašnji trenutak je prisutan u daljem toku epidemije i jednog prostog razloga da ako se ne nastavi vakcinacija, onda možemo doći ponovo u situaciju kakva nam je bila u martu mjesecu. U Federaciji Bosne i Hercegovine do sada je distribuirano više od 800 000 doza cijepiva. Barem jednu dozu primilo je 30% građana, kažu u Federalnom zavodu za javno zdravstvo. Naravno, ovdje govorim isključivo o vakcinama koje su date, koje su distribuirane putem Federalnog zavoda za javno zdravstvo. Uzmajući u obzir da je jedan značajan broj državljana Bosne i Hercegovine vakcinisan i u susjednim zemljama. Tako, znači, ukoliko bi uzeli te brojke, mi smo zaista, evo kažem, negdje oko 40%. To su neke brojke kojim se približavamo. I u drugom BH entitetu slični procenti ukupno cijepljenog stanovništva. Nadležni ističu kako je to još uvijek daleko od željenih brojki. Naš obuhvat vakcinacijom je nekih možda 30%, mogu reći jedino što je pohvalno da stariji stanovnici, stariji od 65 koji su najviše ugroženi, su najviše dolazili na vakcinaciju, pa je negdje oko 55% obuhvat. A upravo za stariju populaciju i kronične bolesnike, u ponedjeljak u Republici Srpskoj počinje cijepljenje i trećom booster dozom cijepiva protiv koronavirusa. U Federaciji Bosne i Hercegovine treća doza preporučena je osobama iznad 12 godina sa znatno oslabljenim imunitetom.